Vrijeme za dnevnik Osječke televizije u današnjem izdanju donosimo. Hrvati nastavljaju s proizvodnjom najkvalitetnijeg meda u svijetu, hrvatski pčelari i europski rekorderi po broju košnica. Koncentracija peludi u zraku čak 18 puta veća od one koja može stvarati iritaciju, a takvo stanje može potrajati još neko vrijeme. U Osijeku održan 5. sportsko-rekreacijski susret gradovi otvorenih srca. Nastupili i družili se sportaši rekreativci iz Osijeka, Sombora i Mađarske Baje. U Osijeku je održana svečana dodjela priznanja i nagrada u okviru 8. međunarodnog i 10. regionalnog ocjenjivanja meda, na koje je ove godine pristiglo 76 uzoraka iz čak 7 država. Inače, hrvatski pčelari europski su rekorderi po broju košnica. Prosjek po pčelaru u EU je 25, a u Hrvatskoj 50, dok med kakvoćom konkurira najboljim u Europi. Med s hrvatskim potpisom među najkvalitetnijima je u svijetu, što dokazuju i brojne nagrade koje dobijaju hrvatski pčelari. U Osijeku je održana svečana dodjela priznanja i nagrada u okviru 8. međunarodnog i 10. regionalnog ocjenjivanja meda, na koje je ove godine pristiglo 76 uzoraka iz čak 7 država. Da vi zamislite kad neko ima medljikovac, gdje ima 5 uzoraka meda medljikovaca, to je 4 drži, taj bude prvi, dobije šampion grupe, ipak je to uspjeh za tog pčelara, tako je bagremu. Najjači su pčelari iz Hrvatske i iz Mađarske, sad ne znate koji od bolji, kome dodijeliti prvo mjesto, a kojem peto. Osim dodjela nagrada, održana su i edukativna predavanja na kojima su pčelarima svoje znanje prenosili vrhunski stručnjaci iz područja pčelarstva. Čisto da uputimo pčelare na ispravnu pripremu pčelinjih zajednica da bi mogli iste da prezime i da dočekaju 2017. godinu kao zdrave pčelinje zajednice, da bi u proleće krenule odmah u normalnu pašu, to jest prvu pašu voćnu i drugu uljane repice. Promjenjive klimatološke prilike zadaju glavobolje pčelarima jer se pčele ne mogu dovoljno umiriti tijekom tople zime, te proljeće dočekaju nespremne za novu pčelarsku sezonu. Najgore što su tople zime i zime pčelinje leglo ima preko cele zime, što nije dobro. Nije dobro zbog oksalne kiseline, zbog osranjivanja onog 100%, da kažem, osranjivanja varoesa istih. Nije dobro zato što se troši zimska pčela koja je pripremljena da dočeka zimu i prvi 5-6 dana bagremove paše koja će dočekati, ona se troši preko zime na neko leglo, na ishranu legla. Mi svi znamo da se pčele najviše troše kod ishrane legla. Čak i kada pčele dočekaju proljeće, problem su naleti mraza, zbog čega neke biljke ostaju bez nektara. Ali onda je proljeće krenulo loše. Hladno, na uljanu repicu, bagrem je, pa je smrzo, pa je bagrem, kad je najbolje cvijeta u ovoj regiji. Dnevna temperatura je bila između 11 i 13 stupnja, mislim u 14 sati, a da bagrem u biti kulture, da luče nektar, treba jutarnja da bude od minimum od 11 do 13 stupnja, tako zavisi samo od mikrolokacije. Hrvatska je zemlja s jednom od najdužih europskih tradicija u pčelarstvu. Broj i pčelara i pčelinjih zajednica kontinuirano raste. Naši su pčelari europski rekorderi po broju košnica. Prosjek po pčelaru u EU je 25, a u Hrvatskoj 50, a med kakvoćom konkurira najboljima u Europi. Iznimno smo zadovoljni jer Osijek ima jednu dugu, stoljetnu pčelarsku tradiciju kao središte jedne pčelarske regije i nekako je prirodno da i udruge koje danas postoje u našem gradu se ovako aktivno bave i ocjenjivanjem meda, brigom o kvaliteti, brigom o školovanju pčelara i doista činimo sve što je u mogućnosti grada da im pomognemo da se razvijaju dalje i očuvaju ovu jednu sjajnu tradiciju. Prosječna proizvodnja meda u Hrvatskoj iznosi do 9000 tona, no med se kod nas i dalje manje konzumira nego u ostatku Europske unije. Godišnje potrebe za medom na zajedničkom tržištu Europske unije procjenjuju se na oko 200.000 tona, dok se više od 50% nabavlja iz uvoza, što je velika prilika za hrvatski med. Cvjetanje ambrozije na svom vrhuncu, što mnogim alergičarima stvara velike probleme. Prema podacima iz Zavoda za javno zdravstvo Osječko-baranjske županije, koncentracija peludi u zraku čak je 18 puta veća od one koja može stvarati iritaciju, a takvo stanje potrajaće još neko vrijeme. Najavljena kiša mogla bi kratkoročno pomoći, no do kraja rujna koncentracija alergena bit će povišena. U Zavodu za javno zdravstvo svakog jutra analiziraju uzorke pohranjene u posebnim uređajima koji prikupljaju peludi zraka. Koncentracija ambrozije i danas je bila izuzetno visoka. Prema rezultatima vidimo da je koncentracija vrlo visoka. Po zadnjim mjerenjima najviše izmjerena je bila 555 zrnaca u metru kubnom 26. ovog mjeseca.
S obzirom da alergičarima već 30 zrnaca u prostornom metru može izazvati reakcije, jasno je zašto mnogi građani ovih dana ne izlaze iz kuće bez maramica. Trenutno imamo još pelud koprive, lobode, trpuca, uglavnom to je pelud korova, ali ona je manje alergogena, tako da ona zapravo ne utječe tako na zdravlje kao što utječe pelud ambrozije. Ova godina u odnosu na prethodne nije posebno drugačija. Mjerene vrijednosti gotovo pa su prosječne za našu regiju. Koncentracija ovisi i o mjerama koje se poduzimaju u suzbijanju, ali ovisi znatno i o meteorološkim uvjetima. Ovo je neka onako prosječna godina. Bilo je godina kad smo mjerili 1600 zrnaca. To je onaj poznati rekord iz 2010. godine. Koncentracije peludi u zraku Zavod za javno zdravstvo Osječko-baranjske županije mjeri na 4 lokacije. Mjerimo u Osijeku i u našoj županiji mjerimo na još 3 postaje. To je Đakovo, Našice i Beli Manastir. Tako da smo sa ove 4 mjerne postaje pokrili cijelu našu županiju. Najveća koncentracija alergena mjeri se očekivano u Osijeku. I geografske i morfološke i klimatske prilike baš u ovom području oko Drave i oko Save je područje koje je za ovu biljku vrlo povoljno i tu su problemi sa ambrozijom najveći. Alergičari će prema procjenama Zavoda za javno zdravstvo moći bez problema prodisati tek od polovice rujna. Prema dosadašnjim rezultatima mjerenja, obično negdje poslije 15.9. značajnije pada koncentracija, tako da još jedno 10 dana, ovisno o tome da li će biti kiše ili neće, će varirati, ali uglavnom ja mislim još jedno tjedan dana da će biti vrlo visoka koncentracija. Do tada alergičari trebaju nastaviti koristiti propisanu terapiju i izbjegavati izlaske u područja gdje je velika koncentracija alergenih biljaka. Nakon već uobičajene procedure zaključen je natječaj za popunu mjesta u novom studentskom domu u Osijeku, koji je već s prvim danom rujna otvorio svoja vrata za 426 studenata. Njih još oko 200 dobivaće mjesečnu novčanu potporu od 400 kuna od resornog ministarstva za smještaj kod privatnih stanodavaca, sve dok se ne obnovi stari studentski dom toliko kapaciteta. Iz godine u godinu u cijeloj Hrvatskoj, a posebice Osijeku, sve izraženiji problem kroničnog nedostatka smještenih kapaciteta u studentskim domovima. Po ustaljenom običaju, tijekom srpnja je bio otvoren, a tijekom kolovoza i zaključen natječaj za popunu osječkih studentskih smještenih kapaciteta, prvenstveno u novom domu u sveučilišnom kampusu, jer se stari u ulici Ivana Gorana Kovačića upravo obnavlja. Zanimanje studenata i ovoga je puta bilo višestruko veće od postojećeg broja ležaja. Ove godine se prijavilo oko 2000 studenata za smještaj studentske domove te za subvenciju privatnog stanovanja. Ove godine je otvoren samo jedan dom, kao što znate već, i bilo je 426 mjesta za studente koji mogu seliti u taj dom. Od 2000 prijava, 426 studenata je ostvarilo pravo na dom. Od toga je 85 brucoša, što je odgovara jednoj petini. Ostalo su stari studenti. Kao i proteklih akademskih godina, tako će i ove 2016. na 2017. resorno ministarstvo subvencionirati smještaj studenata kod privatnih stanodavaca, posebice jer je u tijeku obnova starog studentskog doma u ulici Ivana Gorana Kovačića. Stari studentski dom koji se trenutno obnavlja, nakon obnove će imati kapacitet od 193 mjesta, te smo omogućili subvenciju, jasno uz pomoć ministarstva, od 400 kuna za studente koji bi dobili taj dom do završetka rekonstrukcije. Te nakon završetka rekonstrukcije, koja će biti negdje na proljeće, će ti studenti moći useliti u stari dom. Bodovanje uvjeta uključivalo je rezultate dosadašnjeg školovanja, možebitne statuse djeteta hrvatskog branitelja ili hrvatskog ratnog vojnog invalida, te socijalni i obiteljski status redovnog studenta. Po isteku žalbenog roka i provjere dokumentacije, posebno je povjerenstvo studentskog centra objavilo konačne rezultate natječaja. Tih žalbi bilo je otprilike oko 170. Svi studenti odmah su nakon provedenog tog postupka pregleda tih žalbi i prigovora obavješteni putem elektroničke pošte. Isto tako uvid u te liste mogu vidjeti na našoj web stranici. Istog dana išli smo i na naš FB profil Studentski servis Osijek, gdje smo linkom kanalizirali put prema mjestu gdje mogu vidjeti te liste, a isto tako postoji način da unošenjem na web stranici studentskog centra u rubrici studentski smještaj, unošenjem svojih podataka mogu vidjeti svoj status. Sve dodatne informacije mogu se i dalje dobiti radnim danom od 7 do 15 sati u službi smještaja studentskog centra Osijek.
2014. u Somboru je po prvi put održan sportsko-rekreacijski susret pod nazivom Gradovi otvorenih srca, na kojem su nastupili i družili se sportaši rekreativci iz Osijeka, Sombora i mađarskog grada Baje. Domaćin petog susreta ovog je vikenda grad Osijek. U zdravom tijelu, zdrav duh, svima je znana izreka, pa ne čudi da je u ovom slučaju upravo sport izabran kao sredstvo unapređenja međuljudskih odnosa žitelja tri grada koja međusobno dijeli manje od 100 km. No dijele i granice. Ovo je peti puta manifestacija Gradovi otvorenog srca u kojoj se sastaju pogranični gradovi Sombor iz Srbije, Baja, iz Mađarske i Osijek. Prvi susreti bili su 2014. u Somboru, a evo ovi peti puta su sada kod nas. Radi se o susretima rekreativaca, veterana, znači onih kojima sport nije posao, nego zabava i rekreacija. Iako su se profesionalnog igranja ostavili prije niz godina, u veteranima rukometnog kluba Osijek i dalje i više nego dovoljno dinamita. Prvi put sa sudjelujemo, ne znam, ovo izgleda se malo sad proširilo na više sportova, baš je lijep taj neki susret. Evo, prvi put smo tu i nadam se da neće biti posljednji. Očekivanje vaše? Pa prvi, Bože, kako nego kako, prvi smo. Mi smo već o veterani koji funkcionira već 14-15 godina, tako da smo ekipa koja ide i po turnirima i izvan Hrvatske, i tako da na ovo nama ništa nije nepoznato. No na domaćem terenu osječke rukometaše i ostale sportaše rekreativce ne očekuje ni malo lagana konkurencija. Očekujemo oko 120 sudionika, znači između 40 i 50 iz svakog od ovih gradova. Natjecanja se odvijaju u 6 sportova. Ovdje dolje u velikoj dvorani mali nogomet i rukomet, gore u isto vrijeme košarka i odbojka, u maloj dvorani stolni tenis i na plivalištu Copacabana vaterpolo. Svečanom otvaranju petog sportsko-rekreacijskog susreta Gradovi otvorenih srca nazočio je i osječki gradonačelnik Ivan Vrkić. Sport je uvijek kemija koja spaja gradove, ukida granice, spaja ljude, i to je vrijednost ovakve jedne manifestacije, druženja. Ja to podržavam i zato sam došao. Dakle, od samoga naziva Gradovi otvorenog srca, od činjenice da se ljudi druže, međusobno upoznaju, šire kulture, spajaju, ukidaju granice, to apsolutno ima svoju veliku prednost i grad Osijek u tome sa velikim zadovoljstvom sudjeluje. Jeste li znali da je glavni grad Senegala Dakar, da je Šibenik nekoć bio najveći grad na istočnoj Jadranskoj obali, ili da je Michael Schumacher naslov u Formuli 1 osvojio 7 puta? Odgovore na ta i brojna druga pitanja možete ponuditi ili pronaći na nekoliko mjesta u gradu Osijeku, i to u natjecateljskoj, no ujedno opuštenoj atmosferi. Ko zna, ah, niko ništa ne zna. Krhko je znanje, poručuje nam hrvatski pjesnik Dobriša Cesarić. No s kim se vjerojatno ne bi složili posjetitelji nekoliko osječkih kafića koji u svojoj ponudi imaju i jedan sadržaj koji privlači sve više poklonika. Pub quiz. Stoga smo odlučili posjetiti mjesto na kojem je u Osijeku sve i započelo prije nekoliko godina. Razgovarali smo šta bismo mogli neki drugačiji vid zabave organizirati u kafiću, da to ne bude sad eto karaoke, da ne bude neke žive svirke, nešto malo drukčije. I onda me baš taj Siniša Dukarić pitao, pa šta ne napraviš kviz? A rekao, kako da napravim kviz? Nismo mi televizija. Propozicije pub kviza Slaba točka prilično su jednostavne. Najviše 6 igrača po ekipi natječe se u 4 kruga s ukupno 80 pitanja, a svi odgovori zapisuju se na papir bez glasnog komentiranja. Ima trivije, ima povijesti, ima zemljopisa, ima politike, ima aktuelnih događanja, aktuelnih zanimljivosti, nekih nebuloza, svakakih stvari, čak i treš pitanja bude o nekoj zabavnoj glazbi, o Miši Kovaču, recimo šta je po zanimanju, ne znam ljudi da je tapetar. S vremenom i pub quiz Slaba točka počeo privlačiti sve više zaljubljenika, a jednog četvrtka ovdje se okupilo čak 24 ekipe s oko 100 kvizaša, pa se mjesto dolazi zauzeti ponekad i 2 sata prije početka. Da bi ovdje igrao kviz, s obzirom da je uvijek jako puno ekipa koje puno znaju, moraš doći bar sat i po dva ranije. Došao sam u 5 i onda uvijek se ponesem neku knjigu za čitati, pošto do 6:30 nema šta raditi, a moja ekipa naravno, pošto znaju da ću ja doći u 5, oni dođu u 6:28, 2 minute prije početka. I što te privlači u ovakvoj vrsti zabave? Pivo i zgodni momci.
A pitanja i kviz? To je sporedno, šalim se. Mentalni izazov. Najviše prijašnje ovoj vrsti zabave je što je ovo timska igra. Znači što ovdje ne idemo sami, nego idemo i timu i znači svaku timu ili gura naprijed ili nazad ili kako kad, ali to me zapravo, to društvo me zapravo najviše prijašnje. Nastupio sam na nekoliko TV kvizova i mogu reći da je ovdje velika razlika u tome što je ovo puno opuštenije. Iako su, mogu reći, ponekad pitanja i teža. Kvizaši ovdje navraćaju sa svih strana Lijepe naše, ali i izvana, pa su, kao u nekom vicu, stol do stola sjedili Šveđanin i Poljak. Jedna od boljih ekipa svaki put potegne iz Vinkovaca. Naravno da nije baš lako uvijek, jel, uskladiti sve ljude, jel, većinom rade, to su kolege koje rade u školama i tako neke druge smjene, pa, ali kad ima čovjek volje, onda se i nađe načina, jel, da se dođe i da se okupimo uvijek, što većem broju. Možda ste već primijetili kako kvizašima ne manjka originalnosti u nazivanju ekipa, pa se između ostalih ovdje natječu i Čačina Dica, Rumunjska Pula, Oslobođeni od tjelesnog, Sour, Rade Končar. Sour znači složena organizacija udruženog rada, a mi jesmo složena organizacija udruženog rada na kvizu, a Rade Končar zato što dobro on nije bio heroj, ali zato što mogli smo biti Đuro Đaković ili neko drugi. Rade Končar ovako izgledalo super, izgledalo je humoristično, onako malo narodski. Rivalitet je ovdje dosegao neslučajne razmjere, pa je u potrazi za najboljom ekipom oformljena i pub kviz liga, koja je započela 1.9. i trajaće sve do 30.6. Htjeli smo tu priču, pošto je kviz ovdje toliko popularan, podići na jedan viši nivo i odlučili smo da će se u svakom kolu poredak ekipe dodatno bodovati. Objavljivat će se svaki tjedan na Facebook stranici pub kviz slaba točka, tablica poslije odigranog kola, moći će se vidjeti poredak, moći će se vidjeti pitanja, moći će se vidjeti i odgovori. Svakog četvrtka od 18.30 dobrodošli ste svi vi željni znanja i dobre zabave. Jedino pravilo je bez guglanja, jer takvi završavaju izopćeni i sve jače kvizaške zajednice. Sutra nas očekuje djelomice sunčano vrijeme, prema kraju dana lokalno je mogući izraženiji razvoj oblaka. Na kopnu će pukati slab jugozapadni vjetar. Jutarnje temperature zraka kretat će se između 11 i 17 Celzijevih stupnjeva u kopnenim predjelima. Najviše dnevne temperature bit će većinom između 27 i 31 Celzijevog stupnja. I bilo je to sve u Dnevniku Osječke televizije. Lijep vam pozdrav i ostanite uz naš program.